Pa naravno da su mi promijenili život. Sve kao sam stvarno, u šoku sam. I svjestan sam i nisam da mi se sve ovo događa, ali nadam se da će biti sve ok. Pa naravno, drago mi što sam potpisao sa 17 godina profesionalni ugovor sa šampionom Srbije. I kao što ste vidjeli, sve ide kako treba. Pa, dao sam u drugoj utakmici za Partizan, dao sam i u drugoj utakmici gol. Drago mi je što imam podršku od publike i to mi je jako bitno u ovom trenutku. Pa, znate kako jeste, ali mi, kao što ste bili, mi smo tu utakmicu jako loše odigrali i izgubili s rezultatom 3-1. I onda, šta vam kažem, nije sve ono da li se dobro odigrali ili ne, važno da se svi borimo da igramo kao tim, ali tad nismo izgledali tako i nažalost izgubili. Pa, znate kako je. Ja sam onaj stari Andrija koji i uvijek ću takav i biti. To je naravno jedan veliki korak za moj uspjeh i karijeru. Drago mi je što sam dobio poziv za malu reprezentaciju i nadam se da ću iskoristiti to u najboljem svjetlu.